Na dnevnom redu 6. redovne sjednice Zastupničkog doma Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine nekoliko prijedloga zakona. Ja ću izdvojiti prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o finansijskoj konsolidaciji privrednih društava u Federaciji Bosne i Hercegovine, potom prijedlog zakona o prijevozu opasnih materija na teritoriji Federacije Bosne i Hercegovine, te prijedlog odluke o usvajanju strategije zapošljavanja u Federaciji Bosne i Hercegovine i to za period 2023. 2030. godina. A ja ću podsjetiti da je ovaj dom zasjedao i juče. Peta vanredna sjednica počela je juče ujutro u 10 sati, a završila je u 2 sata i 30 minuta noćas iza ponoći, kada je i usvojen rebalans ovogodišnjeg budžeta za Federaciju Bosne i Hercegovine. Prema odluci vlade Federacije BiH, on iznosi 6,9 milijardi maraka, što je za 211 miliona više u odnosu na dosadašnji budžet, a kazat ću i to da je jučerašnja sjednica obilježena brojnim višesatnim pauzama, jer se u više navrata razmatralo i dovodilo u pitanje sam legitimitet rada rukovodstva ovoga doma. Zbog svega toga zasjedale su i dvije komisije, Ustavno-pravna komisija ovoga doma i Zakonodavna-pravna komisija. Ustavno-pravna komisija donijela je jučer i mišljenje u kojem su naveli da Mirjana Marinković-Lepić, predsjedavajuća u ostavci, može obnašati tu funkciju sve do trenutka dok ne bude razriješena. A kada je u pitanju sam rebalans budžeta, treba istaći da će polovina tog novca ići za Zavod PIO i za sve one zakone koje obuhvataju segment socijalne zaštite. Za kraj ću kazati da je kasno noćas usvojena i inicijativa Amela Mekića, zastupnika u ovome domu, da se članovi ovoga doma odreknu jednomjesečnog paušala u korist stanovnika u pojasu Gaze. Leila Čeljo, BHT1, Sarajevo.